Ako se osjećaš kao da se krećeš u krug i nije ti jasno kako da napreduješ, vjerovatno praviš jednu od uobičajenih grešaka, pretjerano kompliciraš stvari. Na kraju ću ti pokazati kako 6 malih navika mogu potpuno promijeniti tvoj život i dati ti osjećaj kontrole i sigurnosti. Ja sam autor kanal Snaga uma. Kada govorimo o razvoju ličnosti i postizanju ciljeva, ljudi često misle da moraju učiniti neke revolucionarne promjene u svom životu. Međutim, istina je da često malene promjene mogu imati ogroman utjecaj. To su upravo te male navike koje će ti pomoći da ostvariš velike rezultate. Prva navika koju bih vam preporučio je ustajanje ranije. Ne moraš ustajati u 5 ujutro kao neki poznati američki investitor, ali ustajanje pola sata ili sat ranije od uobičajenog vremena može ti dati dovoljno vremena za razmišljanje, planiranje dana ili čak kratku trening sesiju. Ova navika će ti pomoći da se osjećaš i spremanije za izazove koje predstoje. Druga navika je šetnja nakon obroka. Mnogi stručnjaci preporučuju kraću šetnju nakon jela da bi se poboljšala probava i spaljivanje kalorija. Osim toga, ova navika će ti dati priliku da razmisliš o svom danu, planiraš buduće zadatke ili jednostavno uživaš u svježem zraku. Treća navika koju bih vam preporučio je čitanje prije spavanja. U svetu punom informacija i stalnih obavijesti, teško je naći vrijeme za čitanje. Međutim, čitanje prije spavanja može ti pomoći da se opustiš i pripremiš za san, kao i da proširiš svoje znanje i perspektivu. Četvrta navika je pisanje svog dnevnog dnevnika. Pisanje o svom danu, postignućima i problemima može ti pomoći da bolje razumeš sebe i svoje potrebe. Ova navika će ti također dati priliku da se osvrneš na svoje ciljeve i planove, kao i da odlučiš koje promjene trebaš napraviti u svom životu. Peta navika je praksa zahvalnosti. Svaki dan trebaš uzeti nekoliko minuta da se osvrneš na stvari za koje si zahvalan. Ova navika će ti pomoći da razviješ pozitivan stav i bolje shvatiš vrijednost onoga što imaš u svom životu. Šesta i posljednja navika je meditacija. Meditacija ne mora biti dugačka i komplikovana. Čak i kratka meditacija od 5 minuta može ti pomoći da se opustiš, osvežiš i pripremiš za nove izazove. Na kraju ću ti pokazati kako će ti ove male navike promijeniti život i dati ti osjećaj kontrole i sigurnosti. To je time menadžment sistema koje će ti omogućiti da minimiziraš svoje vreme i energiju, kao i da postigneš svoje ciljeve bez stresa i nelagodnosti. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče. Stegnut biceps zvono.